svetkovina Majke Božje od Kamenitih vrata. Na proslavu blagdana Majke Božje od Kamenitih vrata, zaštitnice grada Zagreba, prenosimo euharistijsko slavlje u Zagrebačkoj katedrali. Slavlje predvodi čikaški nadbiskup hrvatskog podrijetla Blaise Joseph Čupić u zajedništvu s kardinalom Josipom Bozanićem, nazočnim biskupima, svećenicima i vjernicima grada Zagreba. Nakon mise uslijedit će hodočasnička procesija sa svijećama od katedrale do Kamenitih vrata, gdje će svečano završiti molitvom i blagoslovom. U okrilju zaštite naše majke budimo u zajedništvu crkve, slavimo zajedno Boga i molimo za naš narod i cijeli svijet. Blagdan Majke Božje od Kamenitih vrata, srijeda 31. svibnja u 19 sati na Laudato televiziji.